Srdačno vas pozdravljamo, poštovani gledatelji. 4. je korizmena nedjelja. Danas smo na Kordunu, u netom opjevanom Drežnih gradu. U župnoj crkvi Svetog Antuna Padovanskog euharistijsko slavlje predvodit će župnik Drežnih grada i Gornjeg Vaganca, velečasni Mile Šajfar. Sintesajzer svira Petar Hodak, koji je i voditelj mješovitog župnog zbora. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Poštovana braćo i sestre, pozdravljam vas srdačno ove 4. korizmene nedjelje. U kršćanskom smo zajedništvu, slaveći Euharistiju i slušajući poruku Božje riječi. Zahvaljujući Hrvatskoj televiziji, dijelimo zajedništvo s gledateljima ispred ekrana. Primite pozdrav, dragi gledatelji Hrvatske televizije. Pozdrav iz naše Gospićko-senjske biskupije, iz našeg kroz povijest i u Domovinskom ratu napaćenog Kordunskog kraja. Pozdrav iz našeg mjesta i župe Svetog Antuna Padovanskog u Drežnih gradu. Poseban pozdrav i ljubav vama koji ste bolesni i nemoćni. Nedjeljni prijenos mise najviše upućen je vama. Želimo i molimo da imate nade i snage izdržati u patnji i iskušenju života. Poseban pozdrav i vama, iseljenima iz naše domovine, naročito vama koji ste rodom iz ovog našeg kordunskog kraja, te nas, vjerujem, s više ljubavi gledate i pratite. U korizmenom smo hodu molitve, pokore i dijela milosrđa. Idemo prema proslavi najuzvišenijeg otajstva naše vjere, otajstva muke, smrti i uskrsnuća Kristova. Neka kršćanskoj kvaliteti toga hoda pridonese i ova Euharistija i naše zajedništvo u vjeri. Priznajmo na početku svoje grijehe, da dostojno pred Bogom i braćom sudjelujemo. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo,
da se griješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vaza Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Pomolimo se. Bože, Ti si nas sa sobom pomirio po riječi svojoj Isusu Kristu. Pomozi nam da odanošću i živom vjerom idemo u susret skorim vazmenim blagdanima. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje druge knjige Ljetopisa. U one dane svi su svećenički glavari i narod gomilali nevjeru na nevjeru, slijedeći gnusna djela krivobožačkih naroda, oskvrnjujući dom Gospodnji, posvećen u Jeruzalem. Gospodin, Bog njihovih otaca, slavo je k njima zarana svoje glasnike. Slavo ih je svejednako, jer mu bijaše žao svoga naroda i svojega prebivališta. Ali su se oni rugali Božjim glasnicima, prezirući njegove riječi i podsmjehujući se njegovim prorocima, dok se nije podigla Gospodnja jarost na njegov narod, te više nije bilo lijeka. Spalili su Božji dom i oborili Jeruzalemski zid, sve utvrde njegove vatrom spalili i sve mu dragocjenosti uništili. One što izbjegoše maču odvede Nabukodonozor u Babilon, u prognanstvo. Postali su robovi njemu i njegovim sinovima, dokle nije zavladalo Perzijsko kraljevstvo, da bi se ispunila riječ koju Gospodin reče na Jeremijina usta. Dokle se zemlja ne oduži svojim subotama, počivat ćete za sve vrijeme u pustoši, dok se ne ispuni 70 godina. Ali prve godine Perzijskog kralja Kira, da bi se ispunila riječ Gospodnja, objavljena na Jeremijina usta, podiže Gospod duh Perzijskog kralja Kira, te on oglasi po svem svojem kraljevstvu usmeno pa i pismeno. Ovako veli Perzijski kralj Kir: sva zemaljska kraljevstva dade mi Gospodin, Bog nebeski. On mi naloži da mu sagradim dom u Jeruzalemu, u Judeji. Tko je god među vama od svega njegovog naroda, Bog njegov bio s njim, pa neka ide onamo. Riječ je Gospodnja.